Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Već idući tjedan početkom srpnja počinje žetva pšenice. Ove godine se očekuje iznad prosječna godina za pšenicu. Prošle godine zasijano je 5% više nego u jesen 2014. A nakon uvođenja kodeksa otkupu žitarica, seljaci su posijali 20% više deklariranog sjemena, pa se očekuje i bolja kvaliteta. Ipak, unatoč tome, cijena će i ove godine padati, i to ispod kune. Razlog je veća ponuda i manja potražnja, ali veći uvoz brašna i tijesta u pekarskoj industriji. Osim toga, zadnjih godina smanjuje se potrošnja u Hrvatskoj zbog pada broja stanovništva. Sve to pokazuje da je pred ratarima još jedna teška godina. Ove godine zasijano je 150 tisuća hektara pod pšenicom i očekuje se urod od 850 do 900 tisuća tona. Ako znamo da potrebe Hrvatske oko 400 tisuća tona za pšenicom, imamo gotovo pola milijuna tona viška pšenice. I uz podatke da prijelaznim zalihama pšenice bogate i zemlje u okruženju, a i svjetska proizvodnja, dakle, bilježi zalihe preko 230 milijuna tona, sve to upućuje na pad cijena pšenice na tržištu. Mi za sada raspolažemo podacima da ta cijena će biti zasigurno ispod kune. Izbor životnog prostora je jedna od najvećih životnih odluka. Kuća ili stan? Velika je to dilema, osobito kod kupnje prve nekretnine. Dok su do prije nekoliko godina stanovi bili puno traženiji, danas se više prodaju kuće. Pritom kupci ističu posrednici u prodaji nekretnina točno znaju što žele. Posljednjih godina kvaliteta se tako opet našla ispred cijene. Traže nekretnine koje su dobre, koje su jeftine, gdje su režije po mogućnosti prihvatljive. I recimo što je netipično, u zadnje vrijeme puno mi se više traže kuće nego li što je to bilo prije i veći broj je prodanih kuća odnosno na stanove. Prije su se uglavnom tražili samo stanovi. Razlog tome su bile vrlo visoke cijene kuća i vrlo visoke troškove održavanja tih kuća. Međutim, tijekom zadnjih par godina, obzirom da se te nekretnine kuće nisu gotovo uopće prodavale, cijene tih nekretnina su značajno pale. Vjerovatno najveći postotak padu bilježe upravo veće nekretnine, katnice, i to je očito motiviralo kupce da počnu kupovati tu kategoriju nekretnina. U organizaciji turističke zajednice općine Gačin i same općine održana je tradicionalna biciklijada. Sudionici su se okupili ispred zgrade općine, a zatim na svojim biciklima napravili rutu preko Selne, Trnjana i Klokočevika sve do izletišta Grabovac. Dionicu dugu 8 km prošle godine vozilo oko 200 biciklista, a ove godine broj prijavljenih bio je još i veći. Tako je, po peti put u Gačinu se organiziramo i skupljamo na tradicionalnoj biciklijadi od Gačina do Grabovca, do našeg svetišta. Evo, preko 150 za sada, još imamo nešto malo vremena do početka, znači još će nam se sigurno kroz ova sela priključiti 200 ljudi. U ovoj osnovnoj koloni sigurno će još nešto doći osobnim automobilima. Također, da, znači 200 ljudi, mi smo zadovoljni, kako rekli ste, vrijeme nam za sada odgovara. Prognoza je da bude sunčano i nadam se da će se svi ugodno danas osjećati. Sudjelujem na biciklijadi za dobro zdravlje, kondiciju, i mlade treba poticati da što više voze biciklo, jer to je budućnost, to je zdravlje. Zdrav život, jednostavno to, znači u prirodu, da li je to bicikl, da li su koturaljke, da li je šetnja, planinarenje, bilo šta, ali fizička aktivnost. Jedna jako lijepa stvar koja je to godinama se već održava, odaziv je svake godine sve veći i to je jako lijepo od organizatora. A u organizaciji Kuglane kuglačkog kluba Buksa održan je prvi memorijalni kuglački turnir Zvonko Barić. Na ovaj se način klub htio prisjetiti svog nekadašnjeg igrača i trenera koji je ostavio veliki trag u ovom sportu, dok je osim u Buksi Barić bio i u ostalim klubovima s područja Brodsko-posavske županije. Ukupno je na memorijalu nastupilo 49 igrača koji su svi iz klubova s područja Slavonije i Baranje.
Tako su osim klubova iz Slavonskog Broda tu još bili igrači iz Požege, Belišća, Pakraca, Lipika, Županje, Nove Gradiške, Bukovlja i Beograda. Oni su prvo igrali kvalifikacije koje su trajale 2 tjedna, a onda je do 16 najboljih igralo završnicu. Na kraju je prvi memorijal Zvonko Barić osvojio mladi član Zanatlije Mihael Grivičić, koji je na popisu za mladu reprezentaciju Hrvatske. On je imao 969 oborenih čunjeva, što je za 59 više od drugoplasiranog Marinka Matića, koji je do 4. srpnja, kada počinju prijelazni rokovi, još uvijek član Novske. Mi smo isto ostali iznenađeni odazivom ljudi. Većinom su to manje više svi ljudi koji su s njim nekad kugali, nešto osvajali, došli su to malo pljesati ili neki dana. Kako je to bilo prije kugati taj način, na stari način 200 hitaca kuganja. Zato smo i to posvetili njemu na taj način, je to je, recimo, na njihov način, on je tu bio, što bi se rekao, na glavni. I to je jedna je ona njegova rečenica, koja sam ja glavni, koja je nosio ovaj cijeli turnir ime. U stvari parolu toga, ovdje sam ja glavni, kao Zvonko Barić. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano te vrlo toplo i vruće vrijeme. Vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka od 29 do 34 Celzijeva stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti, želimo vam ugodan nastavak dana.